Dobar dan, gledate vijesti Osječke televizije. Burne rasprave o prijedlogu izmjena i dopuna Zakona o sigurnosti prometa na cestama već su započele. Taj bi zakon povećao kazne, no vlasnici autoškola smatraju kako se time ne bi smanjio broj prometnih nesreća i stradalih na cestama. Umjesto toga predlažu zakon koji bi pridonio tome da edukacija budućih vozača započne već u vrtiću, kako bi na vozačku obuku dolazili pripremljeni. Za godinu dana poslovno-kulturni centar Eurodom otvara svoja vrata. Inače, Eurodom predstavlja najveći građevinski pothvat u regiji. Već je izgrađeno 50.000 četvornih metara prostora. Kada bude gotov, Eurodom će obuhvaćati trgovački centar s 80 trgovačkih i 18 ugostiteljskih sadržaja. Poslovni centar koji uključuje visoko kvalitetne prostore različitih veličina, kulturni centar, hotel sa 4 zvjezdice i polivalentnom dvoranom te garažu. Cijelim prostorom dominiraće dva spojena poslovna tornja, takozvani osječki blizanci s 12 katova. Cjelokupna se investicija procjenjuje na otprilike 900 milijuna kuna. Protiv 16 osumnjičenika za trgovinu ljudima bit će provedena istraga, a svima je određen jednomjesečni pritvor. Šestero od njih u bijegu, pa je za njima raspisana tjeralica. Odluka je to istražnog suca Županijskog suda u Osijeku. Podsjetimo, 10 osoba privedeno je u četvrtak osječkom istražnome sucu, osumnjiči ih se da su preko državne granice ilegalno prebacili najmanje 42 osobe iz Srbije, Turske i Albanije. Među uhićenima je i jedan policajac koji je osumnjičen za zlouporabu položaja i ovlasti. U Bilju je ovoga vikenda održana treća smotra barenskog folklora. Organizator Hrvatsko-mađarski kulturni centar ove godine proširio izbor sadržaja te uveo nastup pjevača društava i izbor najljepšeg šokačkog para. Biljska smotra barenskog folklora ima svoje natjecateljske sadržaje. U pjevanju, izvodeći starogradsku pjesmu Ljubila sam oko plavo, pobijedila je Kristina Krušelj, a u izboru najljepšeg šokačkog para pobijedili su supružnici Silvana i Pavo Kostolanović Golub. Galerija karikatura Osijek organizira 69. izložbu na temu Karikirana stvarnost autora Siniše Petrovića. Izložba će biti otvorena u prostorijama gradske četvrti Donji grad na trgu Bana Jelačića 25 u 19 sati. U galeriji Waldinger za sutra je najavljeno otvorenje izložbe Rekonstrukcije. Kustosica je Branka Benčić, a bit će predstavljeni radovi 9 umjetnika. U Osijeku je danas bilo sunčano vrijeme. Dnevna temperatura iznosila je 17 celzijevih stupnjeva, relativna vlažnost zraka 39% i tlak 1016 hektopaskala. Vrijeme sutra, slično današnjem. Neka vas ne iznenadi magla ujutro.